Dobar dan svima i veliki pozdrav. Moje ime je Damjan Rudež i čast mi je zadovoljstvo održati ovu završnu riječ uh, na konferenciji za mlade, uh, konferenciji uh, poduzetnički, poduzetnički mindset uh, u organizaciji Časopisa Poduzetnik. Uh, prije svega bih se htio zahvaliti mom velikom prijatelju Ognjenu Bagatinu na pozivu uh, i što mi je ustupio ovu čast da evo, imam priliku sa vama podijeliti neka od svojih iskustva koja su me pratila na mom uh, dugom putu profesionalnog košakaša. A, ja sam a, odlučio s vama podijeliti samo neke od glavnih nek, nekih misli vodilja i, i bilješki koje, koje sam stavio na papir a, kao nešto što bi vama kao mladim ljudima moglo koristiti na vašem putu. A, prije svega čestitke svima što ste odlučili biti dio ove konferencije. To pokazuje da ste voljni raditi na sebi, da želite ulagati u sebe i a, to je apsolutno pozitivna stvar. A, jedna od najbitnijih stvari koje sam naučio u svom životu i u svojoj karijeri a, i koju bih htio definitivno podijeliti s vama a, je a, jako bitan koncept otpornosti na vašem putu. Znam da je upornost neka od a, najčešće korištenih riječi kad je u pitanju a, savladavanja nekih ciljeva i ostvarivanje svojih snova, ali meni se pokazalo kao a, da je otpornost jako tu a, jednako, ali ako ne i je bitnija. A, jednostavno, mogućnost čovjeka koliko može podnijeti Uh, I uh, kritike i negativnih stvari i poraza i nakon toga svejedno ustati i jače nego prije krenuti dalje u ostvarivanju svoje misije. Što se tiče riječi misije, ona me vodi uh, na jednu drugu asocijaciju prije snimanja ove završne riječi imao sam veliku čast i, i, i priliku uh, upoznati Ivicu Kostalića po prvi put jednog od mojih uzora i jednu veliku inspiraciju. I sjetio sam se jednog njegovog davnog intervjua u kojem je rekao da kako bi postigao svoju, svoju misiju i ostvario svoje snove, moraš imati apsolutno redovničku razinu posvećenosti i, i apsolutni fokus. Tako da a, jako mi je drago da me sad susret s njim i podsjetio na takvu jednu bitnu a, bitnu asocijaciju koja vam je, puno može pomoći pri vašem putu. Jer apsolutni fokus i dedikacija su nešto bez čega se stvarno ništa ne može ni napraviti. Jedna od stvari koje je jako bitno istaknuti je da uvijek bježite od negativnog okruženja. A, mislim da su pozitivne misli, zdrava mentalna higijena i jednostavno produciranje a, zdravog i a, pozitivnog okruženja jako bitni a, da bi nekako otvorili trasu i iščistili taj put ispred vas, zato što, kao što svi znamo, a, klima a, ni mindset u Hrvatskoj nekad nisu toliko pozitivni i optimistični kao što bi trebali biti a, i nadam se da ćemo svi skupa i vi i mi raditi u smjeru poboljšanja te cijele situacije zato što se samo sa jednom velikom pozitivnom energijom stvari mogu i ostvarivati. Jedna od stvari koje bi volio spomenuti a, za koje sam pripremio za vas je jednostavna metodologija u savladavanju nekih svojih ciljeva, a onakv sportskom analogijom. A, kratkoročni i dugoročni ciljevi su a, esencijalni zato što nekad ta velika planina koju zamišljamo kao konačni uspjeh nije lako ju savladati u jednom danu i ništa dobro se ne događa preko noći. Tako da mislim da je jako bitno znati a, da moramo imati strpljenja sa samima sobom i a, znati da a, je čak i najmanji korak u pravom smjeru i a, taj neki minimalni trud a, jako bitan u cijelom putu savladavanja i malih i velikih prepreka. A, ono što bi također istaknuo je bitnost konstantnog ulaganja u sebe. A, vi ste svi tek na početku svojih puteva, i kao što sam rekao, to je jako pohvalno, ali jako je bitno uvijek sticati nova znanja, okruživati se sa pozitivnim ljudima, okruživati se sa ljudima koji znaju više od vas i to je jedan od stvarno velikih ključeva uspjeha. Za kraj jedna poruka, iako je put stvarno, stvarno težak, iako je put stvarno dug, u tom putu ostvarivanja svojih snova treba uvijek uživati. Nekad na kraju konačna nagrada nije onakav kako smo zamislili, nekad je taj put stvarno i grub, a, razočaravajuć i nekad se lako izgubiti u nekim a, pragmatičnim svakodnevnim stvarima a, dok se borimo sa nekim nedaćama, ali unutar svega toga najbitnija stvar je stvar da uvijek nastavite sanjati i nikad ne odustajete od svojih snova, nego samo gurete naprijed. Veliki pozdrav i hvala još jednom na ovoj prilici.